Normalizacija pod navodnicima neustaštva u Hrvatskoj 90. događala se na mnogo načina. Jedna od važnih manifestacija tog procesa bio je nekritički doček prihvaćanja i slavljanje visokog državnog činovnika, književnog i ideološkog arbitra u doba NDH Vinka Nikolića. Rođeni Šibenčanin, diplomant Zagrebačkog filozofskog fakulteta, zaposlen potom kao gimnazijski profesor, po uspostavi NDH radi u Olgodnom odjelu vojske NDH, te u promičbenom odjelu za povjedništvo Ustaške mladeži s činom stožernog pobočnika. Kasnije je bio pobočnik za prosvjetu i uljudbu Ustaškog stožera za grad Zagreb. Pokrenuo je 1943. i uređivao mjesečnik Život za Hrvatsku s podnaslovom Vjesnik Ustaškog stožera za grad Zagreb. U svibnju 1945. bježi u Italiju, od 1947. živi u Argentini i djeluje u tamošnoj hrvatskoj zajednici s Antunom Bonifačićem pokrenuo je 1951. Hrvatsku reviju i njezinu knjižnicu. Od 1967. živi u Španjolskoj. Nikolić se vratio u Hrvatsku 1990. i odmah postao miljenik režima. Prepoznat je s nepravom i kao čovjek pomirbe, pa mu je karijera, iako već gotovo 80-godišnjaka, na jednom krenula uzlaznom putanjom. Postao je predsjednik Hrvatske matice i Seljenika i potpredsjednik matice Hrvatske, zastupnik u Županijskom domu Sabora, te je dobio visoko odlikovanje predsjednika Tuđmana, koji mjesec prije smrti, 1997. u Šibeniku je održan znanstveni skup povodom njegova 85. rođendana. U udarnom terminu prvog programa HTV-a emitiran je 1996. dokumentarni film Miroslava Mikuljana pod naslovom Vinko Nikolić, Čovjek vjere i nade. Film je najavnjivan teksom kad je 6. svimnja 1945. mladi profesor prve muške realne gimnazije u Zagrebu i pjesnik Viko Nikolić krenuo u nepreglednoj koloniji hrvatskih vojnika i civila prema Austriji, nije ni sanjao da je to početak dugog i krvavog puta koji će trajati gotovo pola stoljeća. Na Zagrebačkom aerodromu 1990. sa suzama na očima koraknuo je na domovinsko tlo. Za sebe je Nikolić govorio ili znao tvrditi da je blage naravi, miroljubiv čovjek, da imade osjetljivo pjesničko srce. U istinu, u neposrednom je kontaktu Nikolić bio ugodna osoba. Osobno sam s njim dva put lijepo razgovarao, iako vrlo formalno i kratko. Usprkom osjetljivom srcu, Nikolić je napisao stotine huškačkih rečenica ispunjenih mržnjom protiv Srba. U njegovu životu za Hrvatsku ima antisemitskih objeda o židovima kao najgorim kapitalistima i vođavama svjetskog komunizma, pa se odovšeljenjem konstatira kako je ustaški pokret udario bez milosti po židovima kao glavnim predstavnicima kapitalizma. U nekim drugim tekstovima traže 1942. da se stvara nova književnost, jer novi duh... U hrvatskom životu ne može zastupati stari tip književnosti, pa onda pojašnjava. Protiv je toga da tipovi novog vremena budu krležini degenerici, bludnici, pjanice, junaci raznih dijela koja ubijaju volju za život, ruše polet, misa ono odvode u duševna i fizička samoubistva. Bavio se i Ustaškom revolucijom, pa u maniri fašistoidnog ideologa precizira. Nova Hrvatska treba i novog čovjeka, nacionalistička Hrvatska treba nacionalističkog čovjeka, ustaška Hrvatska treba i ustaškog čovjeka. Tvrdio je da moramo stvoriti hrvatski fanatizam, vjeru u poglavnika, svi gluhi, svi bez svojih misli, bez svojih osjećaja, svi bez privatnih briga, bez koristi, bez položaja, bez grupa kad je riječ o državi, samo izvršiti, raditi slušati, izdržati, vjerovati i čekati. nikolić je poslije rata kad je pričao i pisao o ratu i svojoj iluziji u njemu, znao spominjati riječ kajanje i očišćenje. Ali se nikad nije ni pokajao ni očistio. Ostao je samo na nekoliko općih fraza, poput treba već jednom prestati s tim prekuhavanjem prošlosti, življanjem smrtvacima koje treba prepustiti njihovu miru. Neka im povijest sudi. Za kajanje je trebalo imati posebnu dodatnu snagu koja ga nije krasila. Ispisao je stotine stranica o zločinima koje su nad Hrvatima počinili Srbi, Četnici, komunisti, Talijani, Englezi, Rusi pa i Nijemci, ali ništa o tome što je zapravo bio Jasenovac i što su to i kakvi su to bili zločini počinjeni s naše strane. Njegovo osjetljivo pjesničko srce mnogo puta je reklo koliko su osjeća s nevidnim žrtvama na svojoj strani, ali ne i s jednako nevidnim žrtvama s one druge strane. Živio je u trajnoj pojedvojenosti između etičkih osjećaja i fetiša države koji neumoljivo guši etiku. Na pitanje o nekim aspektima povijesti NDH, Nikolić se 1994. požalio kako se spominju ti rasni zakoni u NDH, ali toga se nitko nije držao. Iz njega je u tom trenutku progovorio stari ustaški duh jer je odmah predložio i da se obnovi proces Mili Budoku. budoku jer znamo kako mu se sudilo i kakvi su mu suci sudili, zatim se treba otkriti i dostojanstveno obilježiti njegov grob. Nikolić je 1995. konstatirao kako ne može zanjekati da su u NDH postojali logori i da se i danas sami zbog njih. Ali, to je taj ključni ali, Dakle, vidite, kaže on, prve logore u Hrvatskoj otvorila je demokratska banovina Hrvatska, a logore za Japance imale su i demokratske Sjedinjene Američke države. Nikoličeva usporedba nije originalna. Ona je vrlo česta u revizionističkim krugovima, ali je netočna. Nema dileme da je odvođenje Amerikanaca japanskog porijekla u logore za vrijeme drugog svjetskog rata u Sjedinjenim državama bilo veliko kršenje ljudskih prava ali se ni na koji način to ne može izjednačiti s nacističkim logorima i ustaškim logorima, naravno. Naime, svi Japanci izašli su iz tih američkih logora, a iz banovinskih logora živu glavu izvukao je svatko koga u logoru nije zatekla NDH. Iz Jasenovca se izvukao malotko, a iz Jadovna praktički nitko. Na posljedku vlasti NDH same su ukinule te logu. Eh, vlasti NDH... Eh, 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 vlasti SAD same su ukinule te logore dok im je za ukidanje Jasenovca i Jaušvica bio potreban potpuni vojnički poraz NDH i rajha. Dakle, što je Vinko Nikolić htio reći spominjanjem segregacije Japanaca u SAD? Da je rasizam prihvatljiv jer ga eto imaju u demokratskim državama ili da je time rasizam u NDH manje odvratan. Odgovorio je tvrdnjom da mi nismo bili nikakvi fašisti, nego samo rodoljubi, što je još jedna laž. U Hrvatskoj se javnosti često tvrdilo da je Vinko Nikolić raskrstio s ustaškom ideologijom, ali to nije točno. On je čak i 1996. ponavljao stare ustaške laži. Ustaštvo nije bilo nikakva ideologija, ono je puno starije od nacizma i fašizma i nema s njim nikakve veze, niti ikakvih dodira. Pridodao je da je Mile Budak da Mile Budak nije potpisao rasne zakone, što je još jedna laž, jer je on potpisnih tih zakona donesenih 4. lipnja 1941. godine. Na posljedku je ponovio ono što je manje više govorio i 1941. Mi smo NDH doživljavali i osjećali kao svoju državu. Odatle i svi naši grijesi pod navodnicima koji su nastajali iz naše ljubavi prema Hrvatskoj. Nikoliš je Nikolić je 1949. napisao odu kojom se zakleo poglavniku Paveliću na vječnu vjednost. Ja se tebe nikad odreći neću. Pa se nameće pitanje da li se Nikolić odrekao ili nije odrekao i te ode. A onda je u izvodima iz dnevnika naslovljenog tragedija se dogodila u Svibnju koji su objavljivani u 1996. u Vjesniku, Posljednji nastavak tog njegovog teksta objavljen je u svečanom broju vjesnika na dan državnosti. Nikolić napisao kako je za njega Pavelić fizički umro 1959. ali politički već 6. svibnja 1945. godine. Dakle, koji Nikolić govori istinu? Onaj koji se 1949. zavjetuje Paveliću na vječnju ljubav ili onaj koji tvrdi da je za njega Pavelić umro u svibnju 1945. godine? kad je na putu prema Blajborgu kukavički napustio svoju vojsku i narod. Na ako se čak i Nikolić odrekao Pavelića u svibnju 1945. godine, razlog tome nije bio režimski teror, nego činjenica da je Pavelić na kraju rata osvoj, ostavio svoje ljude na cjedilu Nikolić je na pogrebu Eugena Dide Kvaternika u tisuća devetsto u 1962. pokojnika nazvao prvoborcem koji se sav založio izloži, i izložio za dobro svoga naroda, te će jednom u oslobođenoj Hrvatskoj doživjeti zasluženu počast. Jer o svojim gresima i zabludama u životu sam je najstrože sudio. I patnja i kajanje očistili su dušu njegovu, koja je živjela samo za domovinske ideale. Ako je u toj ljubavi i grešio, kao svaki od nas, jer je puno ljubio, puno mu se i prašta. Upravo u tom aforističkom kvazi mudroslovlju, tko je puno ljubio, puno mu se i prašta, sublimirana su sva misa ona politička i moralna ograničenja Vinka Nikolića. Ako si puno ljubio Hrvatsku, mora ti se i puno oprostiti što si u njeno ime, u ime njene, njene tobaže države, ljude progonio, tjerao u zatvole i rogore, masovno ubijao ili naređivao da ih se masovno ubija. Ta nakaradna logika izvire iz fetišizma države i fetišizma nacije, iz bolesti koju nisu znali preboljeti ni Nikolić, ni krug ljudi oko njega. Iako je potkaj života Nikolić tvrdio da se ostvario moj san o pomjerbi, te da mu je savješ čista, ni jedno ni drugo nije bilo istina. Kad je 1997. Nikolić umio, uslijedili su brojni prigodni tekstovi. U mnogima od njih naglašavala se navodna Nikolićeva ljubav za Hrvatsku. Na primjer, za u slobodu i domovinu. Čini se da mnogi od tih polupismenih hrvatskih krčmarskih nazdravičara, kako ih je opisao jedan komentator, ili nisu bili svjesni zla koje je iz te ljubavi proizašlo, ili ih nije bilo briga, ili što je najvjerojatnije, od te su silne ljubavi i oni sami profitirali. Vinko Nikolić nije bio nikakva moralna vertikala, pogotovo nije bio moralno čist i dosljedan. Prije će biti da je bio uvjeren da su Ustaše u principu činili pravu stvar i da zapravo nema greha i zločina ako se voli hrvatski narod. Nikolić je bio proizvod propagandne mašinerije vlasti u 90.